voditelji Azra i Semir izabrali za potencijalnog voditelja jer su umeli primijetiti potencijal da imamo nešto što imaju voditelji sekcije. Ovdje sam zato da bi stekla nova iskustva kao i znanja koja ću kao budući voditelj prenijeti na drugu djecu. Danas sam ovdje da bi naučila nešto novo i da bi kad porastem mogla postati voditelj svoje sekcije. Ja sam danas ovdje zato što je već bio red da u svom volonterizmu idem na jednu drugu stepenicu i mislim da su lideri pravo mjesto za to. Želim osvojiti nova znanja kako bi postala bolji voditelj, kako bi bolje vodila neke nove lidere. Od seminara očekujem da opravdam povjerenje svojih voditeljica koje su mene prepoznali potencijal kao budućeg voditelja sekcije. Od sebe očekujem maksimum, želim da dam sve od sebe jer sve što sam naučila želim to sada da primijenim i želim da postanem voditelj, imam jako volju da postanem i da na druge prenosim sve znanje. Moje ambicije po pitanju liderstva su takve da ja naravno želim da postanem lider jer imam dosta iskustva i sad na ovom seminaru sam sva ta iskustva u stvari složila na jedno mjesto. Do sada mi se najviše svidjela način na koji rade lideri, to je u svaku zabavu, u svaku igricu ima i neki pojam, ima neka pouka. Na seminaru mi se sve svidjelo, posebno to što smo dobili priliku da pokažemo svoje znanje i da vide kako smo mi zapravo. Najviše mi se svidjela igrica koju smo igrali šah, određivali smo koja je nama najvažnija figura i zašto, njene dobre osobine i njene loše osobine. Na seminaru mi se sviđalo to što su nam dali priliku da budemo član organizacije i član ovog seminara na kojem ćemo steći nova znanja i iskustva i na kojem su nam objasnili riječ lider. Igrice su se posebno svidjele jer se razlikuju od onih koji mi radimo na običnim sekcijama. Moja poruka svim liderima da ostanete takvi kako jeste i nastavite praviti promjenu u svijetu koji dosad tražite. Moja poruka svim liderima je ta da ne odustaje od liderstva jer lider je osoba koja prenosi znanje i vještine, stečeno znanje i vještine na druge ljude. Poruka svim liderima da budu ono što jesu, da prihvate sve pozitivne, a i negativne mane i lider su